Evo ga, to je mrkva od prošle godine da izvadim. Pa će je očistiti lijepo i jučer sam kula, baš je super. Pa će je lijepo zamrznuti. Treba ovdje mjesto za paradajz i krastavce. Evo vidite koliko ima i manji, ali ovo kolike su velike. To ću lijepo posaditi. 3 paradajza dosta nam, da niče od sebe same, niče još. A ti ću staviti krastavce. Krastavce ću staviti tamo dolje ispod tije. Ona jedna u blizini jagoda. Tu ću krastavac i ništa više. Neću krompira više. A ja sve kažem uvijek neću ništa. Ali hoću sigurno. Ajde, krećem sad.